Happy holidays, sretna nova godina. Happy Sretna nova godina! Happy New Year! Happy New Happy Year! New Year! Sve u staroj ostavimo iza nas. Dolazi nam nova 2026. Želim vam prvo puno zdravlja, sreće, ljubavi i uspjeha u ovoj novoj godini. Živjeli! Let's make 2026 better for all of us. Wishing you happiness and good times. Happy New Year and Merry Christmas. Happy holidays. Wishing you happy, healthy and wealthy year. Želim vam sreću, zdravlje i mir u novoj godini. Živjeli! Želim vam puno zdravlja, mira, radosti, ljubavi, uspjeha u novoj godini. Živjeli! Sretni praznici, zdravlja, mira i radosti svima želim. Živjeli! Mir u srcu, vjeru u sebe i hrabrost da napravite korak ka životu kakav želite. Sretni novogodišnji praznici, puno sreće i zdravlja i da nam nova godina bude najuspješnija. Živjeli! Želim vam da prepoznate prave prilike i da u novoj godini naučite da cijenite više sebe. Sretna vam nova godina, puno zdravlja, sreće i ljubavi. Živjeli! Živjeli! Sretna nova godina! Happy holidays.